Dobar vam dan. Vrijeme je za Vijesti Plus običnog radija. Dragi slušatelji, dobar vam dan. U želji za dodatnim unapređenjem znanja o značajnim ženama BiH, inicijativa Žene BiH je nakon izdavanja ilustrirane knjige o izuzetnim ženama pripremila i online kviz Žene BiH. A nešto više o ovome kvizu reći će nam naša današnja gošća, gospođa Maša Durkalić. Pa gospođa Durkalić, prije svega dobar vam dan i dobro nam došli. Hvala puno i hvala na interes da proširite ovu vijest dalje. Dakle, inicijativa Žene BiH primila je jedan mali online kviz koji smo zapravo napravili želeći da dodatno unaprijedimo znanje o značajnim BiH ženama van same knjige koju smo izdale u martu ove godine. Napravili smo jedan kviz koji sadrži 26 pitanja i može ga uraditi bilo ko sa internet konekcijom, obzirom da se nalazi ali online na našoj web stranici. I nakon svakog odgovora zapravo dobivate više informacija o samom pitanju, odnosno o životu i radu žene o kojoj se radi. Kviz smo predstavile jučer na našim društvenim mrežama, naravno obavijestile i medije i pozvale sve ljude da urade ovaj kviz. Nama bi bilo jako drago kada bi što više ljudi uradilo kviz, jer na ovaj način mogu unaprijediti svoje znanje o značajnim BiH ženama, a također i proširiti to znanje, odnosno podijeliti ga dalje. I u tom smislu zaista pozivamo sve da urade kviz i da podijele link na svojim društvenim mrežama i tako nam pomognu da i dalje povećavamo vidljivost značajnih BiH žena kroz inicijativu Žene BiH. Evo, gospođo Durkalić, vama puno hvala što ste se odazvali našem pozivu i upoznali nas ukratko s kvizom Žene BiH. Super, hvala vama i naravno sve informacije su dostupne na našim društvenim mrežama, na Facebooku, Twitteru i Instagramu i svakako na našoj web stranici. Vrlo je lako naći ovaj kviz, dođete samo na website, imate jedan tab na kojem piše kviz i kliknete tu ili naravno odete na naše društvene mreže i želim vam svima sretno igranje, naravno. Naša današnja gošća u Vijestima Plus bila je gospođa Maša Durkalić, s kojom smo razgovarali o online kvizu Žene BiH, koji je osmislila volonterska inicijativa Žene BiH. U nastavku nam slijedi kratak reklamni blok, a potom naša najbolja domaća glazba.